Ovo je išao rano. Mislio... Sam sve ono fino obio. Prethodnih dana smo završili sa bojenjem ili krečenjem našeg doma, što ste mogli vidjeti u jednom od prethodnih videa. Danas ću podijeliti sa vama jedan od mojih hobija u kojem uživam da istražujem svoju kreativnu stranu, ali i da upotpunim naš dom sa nekim zanimljivim detaljima. Kafom na papiru možemo da uradimo divna djela, ali ja sam odlučila da danas koristim kafu samo kako bih dobila rustični izgled papira, a crnom neutralnom bojom ću nacrtati motive koji nam se sviđaju za našu spavaću sobu. Crtanje ili slikarstvo je jedan od mojih načina opuštanja nakon svakodnevnih obaveza. Nakon što završim bojenje papira kafom, ostavit ću da se osuši, a zatim olovkom nacrtati motive, a onda koristeći crnu boju u vidu običnih vodenih boja, sve to do završiti. Služit ću se djelimično sinovom slikom sa zida koju sam nedavno nacrtala po njegovoj želji i služeći se Pinterestom. Sličan motiv planine želimo i mi na našem zidu iznad kreveta. Ovakav način položaja i crtanja ili slikanja nije uopće dobar niti za moj vrat, niti za motiv, jer za čas bi nagib crteža mogao krenuti po zlu. Inače, jedan od naših budućih projekata koji sam zamislila, a Armin pristao da uradi, je i slikarski štafelaj ili slikarski stalak, no kada za to dođe vrijeme. Znamo da ima i za kupiti, no nekako baš volim kada moj Armin to napravi svojim rukama.
Sada koristim još gušću kafu kako bi motivi bili malo izraženiji od ostatka papira. Vrijeme je da pokupim ovaj nered. Slika će se neko vrijeme sušiti. Mnogo mi se sviđa kako je ispala, a kada su je Armin i sin vidjeli, bili su oduševljeni. Iako će ubrzo slika biti suha, pričekat će jedan od sljedećih dana za okvir koji će Armin napraviti po mojoj ideji, prije nego bude okačena na zid. U međuvremenu, dok Armin pokosi naše dvorište, ja ću nam pripremiti jedan stari desert i pogaču sa svježim sirom. Gledatelji sa naših govornih područja su vjerovatno već pročitali u mojoj svesci o kojem desertu je riječ. Sevdiđa. Divan, brzi, ukusni, sočni, starinski desert naših majki i nana. Za ukusniji ovaj desert je bolje ako imate domaće mliječne proizvode, no po receptu sa interneta ja koristim mliječne proizvode iz marketa. Mjera kojom se služim je čaša, a za detaljan recept potražite fotografiju recepta iz moje sveske na YouTube zajednici. Dok je desert na pečenju, pripremit ću preliv u koji sam dodala malo više vode nego što ide po receptu. Razlog tome je jer mi volimo da je ovaj kolač malo sočniji.
Desert je gotov. Pogače sa sirom su skoro gotove. Vrijeme je da promuhabitimo sa Arminovim ocem koji je nedavno došao i isprobamo sve što sam pripremila. Jer on javlja. Prvo mi je dol rekla, lampe otišao on gorleke lijepe, lamke da digne. Dol išao rano i mislio do izleta dođe. Dok 3 generacije pričaju, ubraću paradaj za večeru iz našeg malog povrtnjaka. Svekar je završio branje paprika u našem vrtu kod stare kuće i donio kako bi ih razvrstala. Ali ja, ako sam ja tražio, dočekno povijek, posla opera, ne treba da postavim pađu, ja moram sebi znati gdje sam poslao, da baš se 84. Ne vjeruješ, znači. Sve ćeš pitat mama, sjećaš se ti koliko si imala mušterija, oni go bili. Neću kriti, to je bilo stotinama. Ti si samo vjetri, to se ne pravi. A prešutio si ostalo. Što on vidio bude da momci mnogi imaju, on je onda gleda da čepa ovo. Nije on čekao još 2 godine da bude. Kako, ne čekao me više. Tako mi je trebalo, dok sam sve ono fino obio, sklonuo, pa evo sad ovo izrezao. Dobro, možda malo manje, ali eto, sa ovo... Jesen je vrijeme kada sakupljamo plodove našeg grada, a i naše jabuke su došle na svoj red, kada ih trebam smjestiti u zamrzivač za zimske pite od jabuka.